Racionalizacija korijena, vježba broj 27. Zadatak je 202 pod 7. Naša zbirka potpuno riješenih zadataka, korijeni, zbirka je univerzalna, primjenjiva na sve škole. Zadatak glasi racionaliziraj ovaj korijen, pa ćemo pokazati kako se to može napraviti. Jel? Ovo je treći korijen iz 3 na kvadrat. Pa možemo opisati da je to treći korijen iz 3 ovako na kvadrat, a ovo je treći korijen iz 2 na kvadrat, pa je to treći korijen iz 2 ovako na kvadrat. Ovo je tu, srednji član možemo zapisati kao onda treći korijen iz 3 puta 2, pa je to treći korijen iz 3 puta treći korijen iz 2. Znači ovo nam može biti prvi na kvadrat, a onda je ovo drugi na kvadrat. Iz toga slijedi da je prvi jednako treći korijen iz 2, a drugi nam je treći korijen, drugi član nam je treći korijen, ovo je treći korijen iz 3, a ovo je treći korijen iz 2. E sad, treba se riješiti korijena iz nazivnika, zato ćemo koristiti ove formule a na treću minus b na treću. Dakle, ako imamo a minus b puta a na kvadrat plus a puta b plus b na kvadrat, to je a na treću minus b na treću. Ili možemo pisati prvi minus drugi puta prvi na kvadrat plus prvi puta drugi plus drugi na kvadrat je prvi na treću minus drugi na treću. Dakle, to je ista varijanta iste formule. Ovo nam je u stvari prvi. Ovo nam je prvi na kvadrat. Ovo nam je, znači, ovo će nam biti, sad to moram izbrisati. Znači, ovo nam je prvi na kvadrat, ovo nam je prvi puta drugi, a ovo tu nam je drugi na kvadrat. Ako to pomnožimo, rekli smo da nam je onda prvi je treći korijen iz 3, a drugi nam je treći korijen iz 2. Ovo je prvi na kvadrat, znači to je 3 na kvadrat. E sad, ako to pomnožimo, u stvari pišemo još jednom, jednako je 1 kroz treći korijen iz 3 na kvadrat plus treći korijen iz 3 puta 2. Ops, ne, pišemo ga ovako. Treći korijen iz 2 plus treći korijen iz 2 na kvadrat. To ćemo pomnožiti, znači razlomak ćemo proširiti sa trećim korijenom iz 3 minus treći korijen iz 2 kroz treći korijen iz 3 minus treći korijen iz 2. Ovaj izraz je 1, u stvari i on ne mijenja vrijednost ovog razlomka. Ovo nam je sada prvi na kvadrat plus prvi puta drugi plus drugi na kvadrat puta prvi minus drugi, a to je po formuli dalje jednako prvi na treću minus drugi na treću. Pa dalje pišemo, to je jednako, gore 1 puta treći korijen iz 3 minus treći korijen iz 2 je samo treći korijen iz 3 minus treći korijen iz 2 kroz prvi na treću nam je treći korijen iz 3 na treću minus treći korijen iz 2 na treću. A to dalje znamo da je to jednako treći korijen iz 3 minus treći korijen iz 2. Ovo je treći korijen iz 3 na treću je 3, a treći korijen iz 2 na treću je 2. 3 minus 2 je 1, znači to je kroz 1 i rješenje je treći korijen iz 3 minus treći korijen iz 2. Eto, i to je rješenje ovog zadatka. Naravno, imamo jednog gosta u ovom videu. I to bi bilo to. Ovo je jedan od težih zadataka. Nekad se radi u svim gimnazijama, sad se radi samo u prirodoslovnom matematičkim smjerovima. Eto, ako zadatak nije jasan, riješio sam ga u par varijanti, pa potražite na našoj web stranici i druge varijante kako je to riješeno. Još puno zadataka na ovu temu potražite na našoj web stranici i u našim zbirkama potpuno riješenih zadataka. Ovi papagaji opet kreću u metanje.